Kulturno-umjetničko društvo Posavec Dubrovčak Ljevi Topolje 7. godinu za redom organiziralo je koncert dječjih folklornih skupina povodom Svetog Nikole, inače zaštitnika tamošnje župe Svetog Nikole biskupa. Koncert je održan pod pokroviteljstvom Zagrebačke županije i grada Ivanić-Grada. Ispred mnogobrojne publike izvorne plesove i pjesme pokazale su dječje folklorne skupine i oduševile svojim glasom i pjesmom. Prije 7 godina došli smo na ideju da ovaj koncert, prije bio božićni koncert, sada pretvorimo u 7. koncert dječjih folklornih skupina povodom Svetoga Nikole, upravo radi toga zaštitnika, znači i da pridonesemo evo jednom razvitku kulturne baštine upravo dječjega tipa, dječjega folklora koji je kod nas relativno slabo razvijen i relativno slabo promoviran. Ove godine sudjeluju Kut Čiče iz Novoga Čiča, Kut Orehovica iz Fiolica iz Orehovice, Kut Moslavec iz Volodera, Tamburaški orkestar Janko Stjepušin iz Martinske Vesi, naši susjedi Ogranak seljačke sloge Posavski Bregi i na kraju nam dolaze ovi tamburaši isto tako iz Martinske Vesi koji sviraju za naš kut. Pažnju mnogobrojnih posjetitelja plijenila je druga samostalna izložba fotografija Ljepota oku smiraju duši Ivanić-gradskog fotografa Zdenka Vanjeka. Gospodin Vanjek je ovom izložbom prikazao ljepote Dubrovčaka Ljevog i čitave Posavine. Fotografije konja, labudova, prekrasne prirode i narodnih nošnji samo su dio onoga što je uhvaćeno objektivom gospodina Vanjeka. Sedmom koncertu dječjih folklornih skupina i izložbi fotografija Ljepota oku smiraju duši, nazočio je gradonačelnik Ivanić-Grada gospodin Javor Bojan Leš i njegova zamjenica gospođa Gordana Brcković. Grad Ivanić-Grad podržava ovo, pogotovo zato što se radi o djeci, što je sutra Sveti Nikola, što djeca očekuju darove i što je grad evo i ove godine našao sredstva i novce da omogući djeci poklone. A opet evo organizator ovdje domaći kut koji se potrudio zajedno sa mještanima da nam priredi ovdje u Dubrovčaku ovakvu lijepu priredbu. Stvarno na našem području ima jako puno kudova i ono što je najvažnije, svi rade intenzivno, nije da su tu ono što bi se reklo pro forme, nego svi imaju jednu određenu visoku razinu i visoku kvalitetu svojih nastupa, tako da smo mi ponosni kao grada, imamo tako raznoliku baštinu koju naši kudovi čuvaju. Mnoga učenja o tradiciji zaogrnuta su mitskim, folklornim ili nekim tradicionalnim objašnjenjima koja se tumače i prenose iz generacije u generaciju, a upravo održavanje ovog koncerta je još jedan način prenošenja tradicije iz generacija na generaciju. Ono što se moglo čuti na 7. koncertu dječjih folklornih skupina i vidjeti na drugoj samostalnoj izložbi gospodina Vanjeka vrlo je teško opisati, no u nekoliko riječi možemo sabrati. Imamo oči da vide i uši da čuju i one nam odaju sve.